Bosni i Hercegovini održavaju se lokalni izbori. Više od 3 milijuna i 400 tisuća građana bira općinske i gradske skupštine te gradonačelnike i načelnike, kao i novi saziv skupštine Brčko distrikta. Prijavljeno je više od 26 tisuća kandidata. Na nekim biračkim mjestima bit će testirane nove izborne tehnologije, koje, među ostalim, uključuju biometrijsku identifikaciju birača i elektroničko brojanje glasova. Središnje izborno povjerenstvo odgodilo je izbore u 5 općina pogođenih poplavama i klizištima. A evo što građani Sarajeva očekuju od lokalnih izbora. Standard življenja. Penzioneri su ugroženi. Nepotizam. Ne znam, mislim da vam nabrajam. Dosta toga još. Očekujem promjene, da ova mladost koja dolazi iza mene i mojih generacija nešto bolje napravi. Valjda ćemo nešto napraviti. Ja vidiš ti kakvi smo ljudi, ovako nam je kako nam je. Vidiš što nam se sve dešava, zato što smo materijalno stavili sve duhovnoga. Želim je samo kazniti ove omladine, što završi školu, fakultete, ne zaposli se, odaše van. To mi je znači, kad ja odem negdje van, sve vidim, naši ljudi radi, sve fakultetima, završi ovdje fakultet, ode van. Idemo izravno sada u Sarajevo, ondje je kolega Kerim Sefer koji prati lokalne izbore u Sarajevu. Dakle, Kerime, promatrači, kao što čitamo, na ovim izborima prijavljuju brojne nepravilnosti na biračkim mjestima. Možeš li nam reći što su zabilježili? Saša, ono što mogu kazati jeste da su iz koalicije pod lupom nedavno objavili, odnosno prije možda neki 2 sata, da je ukupno zabilježeno, dakle, 81 slučaj kršenja izbornog procesa. Tu najprije evo možemo kazati da govore o nedostatku izbornog materijala, pa su i ranije saopćili da je na oko 8,5% biračkih mjesta nedostaje izbornog materijala. Hoće se reći da je manje izbornog materijala na određenim biračkim mjestima dosta u odnosu na ukupan spisak, dakle, onih birača koji su registrovani za pristupanje lokalnim izborima 2024. Ono što također kažu jeste da su dakle se vidjeli neki proceduralni propusti u pristupu njihovih posmatrača biračkim dakle mjestima. To se desilo u nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini. Tu svakako navode i nepravilnosti dakle pri samom glasanju. Hoće se reći da je bilo i fotografisanja glasačkih listića, da se zabilježila u nekim biračkim mjestima u Bosni i Hercegovini i zloupotreba pomoći pri samom glasanju, ali i da je ugrožena sama tajnost glasanja na nekoliko lokacija. Ono što također kažu posmatrači koalicije pod lupom jeste da su izrazili sumnju u stranačku infiltraciju u biračke, dakle na pozicije predsjednika i potpredsjednika biračkih odbora, i također ono što kažu jeste da sumnjaju na trgovinu pozicijama unutar biračkog odbora. Ono što i Centralna izborna komisija kaže jeste da je do sad na nekim lokacijama došlo do verbalnih okršaja, da neki birači nisu imali validne identifikacijske dokumente na osnovu koji bi uopće mogli pristupiti dakle samom izbornom procesu. Inače, ovi lokalni izbori donijeli su i neke tehničke novine. O čemu je riječ? A mimo onih, da kažemo, novina koje su vezane za elektronski pristup nekim dijelovima glasanja, visoki predstavnik je krajem marta ove godine donio tehničke izmjene izbornog zakona. Jedna od izmjena se zapravo odnosi na to da članovi biračkog odbora ili izborne komisije ne mogu biti imenovani ako su trenutno kandidati ili su na prošlim izborima bili kandidati na samim izborima. Među onim, dakle, odlukama koje je visoki predstavnik donio jeste da oni koji su osuđeni za ratne zločine ne mogu se kandidirati niti obnašati ni jednu izbornu funkciju, što je dakle bilo i, da kažemo, svojevrsno obećanje Kristijana Šmita koje je uputio 11. jula u Potočarima, dakle, prošle godine. Među onim, dakle, izmjenama koje su svakako tu donesene jesu upravo, dakle, i na neki način će se kažnjavati politički subjekti koji izađu u javnost, u medije sa dezinformacijama, i na taj način se, kako to stoji u samoj odluci, će se spriječiti da se manipulira informacijama, ali i da se građani dezinformišu kad je u pitanju sam izborni proces. Sam visoki predstavnik je pozvao građane da izađu na izbore i on je u samom tom saopćenju jučer kazao
i na neki način, dakle, aludirao na to da se u parlamentu donesu konkretne odluke, dakle, kada je u pitanju izborni zakon, a da je on uradio ono što je bilo moguće, napominjući da zapravo Bosna i Hercegovina još uvijek nema uvjete da provede elektronsko glasanje, ali pilot projekti su zapravo uvedeni u nekoliko općina i gradova u Bosni i Hercegovini. E, upravo o tim pilot projektima ćemo razgovarati sa kolegom Pavkovićem. Hvala ti puno, Kerime. Biralište su otvoreno još nekakva 3 sata, pratit ćemo razvoj situacije, naravno. Ivane, dakle idemo sada izravno u Mostar. Kako ide provedba tog pilot projekta, elektroničkog glasovanja? Snalaze li se birački odbori, ali i građani zapravo? Kako to izgleda? Evo, Saša, ima prijava o problemima, primjerice u Stocu, gdje su i prije samih izbora tražili da se određena izmjena naprave upravo sa skenerima koji su postavljeni na nekoliko biračkih mjesta. I Stoca su naime tražili da se ti skeneri izmjeste sa najvećih biračkih mjesta koji broje oko 500 birača, jer kažu da nisu sigurni, odnosno upozoravali su da nisu sigurni hoće li uspjeti svi birači uopće ostvariti svoje pravo, s obzirom da ti skeneri usporavaju birački proces. Sada dobivamo informacije iz Stoca da su velike gužve upravo na tim biralištima, čak je bilo intervencija medicinskih službi, s obzirom da se jedna žena koja je došla glasati čekajući, dakle, na svoj red za glasovanje, da se onesvijestila. Problema bilježe i u Tuzli, gdje na 2 biračka mjesta skeneri nisu mogli biti upotrebljeni s obzirom da se pojavio na njima kvar, tako da su izbori vraćeni na onaj tradicionalni način. Inače, zapravo se radi o 4 pilot projekta koja je u svojim izmjenama izbornih pravila nametnuo visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je na određeni biračkim mjestima će se skenirati prsti biračima, na drugima će se provjeravati, skenirati osobne iskaznice. Onda su tu, dakle, ti skeneri koje sam već spomenuo prilikom ubacivanja, dakle, listića u kutije. Oni najprije moraju proći skener, što, kažem, usporava izborni proces, a tu je i video nadzor koji se trebao postaviti na određenim biralištima ili na mjestima gdje će biti prebrojavanje glasova. Sve se to odvija na više stotina biračkih mjesta u Bosni i Hercegovini, a zapravo je svrha tih pilot projekata najprije da se, dakle, provjeri kako će to funkcionirati, a njihova svrha je zapravo da se poboljša transparentnost izbornog procesa, da se one moguće prijevare ili krađa glasova, na kojima se inače na ranijim izborima uvijek sumnjalo i uvijek se to spominjalo. Dakle, to bi trebala biti određena poboljšanja samoga izbornog procesa i njegove transparentnosti. Ono što još, dakle, ima u tim izmjenama je da su zapravo te kutije gdje birači sjednu da bi zaokružili ili označili, dakle, svoje glasove, da više nisu okrenute prema zidu, nego su okrenute prema biračkim odborima, kako bi se zapravo moglo nadzirati, odnosno spriječiti slikanje mobitelima biračkih listića, što je također prijavljivano kao problem na prethodnim izbornim procesima u Bosni i Hercegovini. Također uvedena je izmjena da se na listi jedne stranke ili koalicije ne može, dakle, preferencijalno birati više od 3 kandidata. Dosad to nije bilo ograničeno, sad, dakle, sad mogu preferencijalno dati glasovi samo za 3 kandidata na listama određene stranke ili koalicije, dakle, jedne stranke ili koalicije. Ako bi neko zaokružio 4 ili više ljudi, onda ti preferencijalni glasovi neće važiti, ali će važiti zapravo sami listić, odnosno glas će biti dan samoj stranci ili koaliciji na čijoj listi se to biralo. Inače, što se tiče izbornog procesa na jugu Bosne i Hercegovine, on protječe bez većih problema, osim ovoga što sam spominjao. Velika izlaznost u samom Stocu preko 50%, na drugim mjestima baš i ne ispod 30% je svugdje. U Mostaru, recimo, 29% birača izišlo do 15 sati, što je u odnosu na prethodne izbore pad od 10%. To je negdje i razumljivo, s obzirom da se u Mostaru na zadnjim izborima ljudi izlazili nakon 10 godina, odnosno 12 godina neglasanja i nemogućnosti glasanja na lokalnim izborima zbog nepostojanja izbornih pravila. Sada je, dakle, ovo drugi put da nakon promjena tih izbornih pravila Mostarci izlaze, kažem, u nešto manjem broju nego što je to bilo na prethodnim izborima, ali imaju svoja očekivanja. Mi smo ih pitali, evo što kažu. Da bude bolje nego sada, i sad je dobro. Ne znam, ja mislim da svaka promjena je nada. E sad, hoće li biti, neće li, to ne ovisi malo, Boga mi se, ne ovisi o tom. I slažemo da se izgrađuje, evo do sada se izgrađuje, što nije nikad prije. Ja ne glasam i onda ne bi, ne. A što ne glasate? Pa zato, ne, kome da glas. Ne vidim sebe u stranka. Svi su isti. Na lokalnim izborima u Srebrenici veliki broj birača došao je iz susjedne Srbije.
Primjena su vozila s registarskim oznakama Beograda, Bajne Bašte, Loznice, Šapca i drugih gradova u Srbiji. S kašnjenjem su otvorena 3 od 25 biračkih mjesta zbog ponovnog brojanja glasačkih listića. Inače, pravo glasa u Srebrenici ima 14.510 osoba. Idemo izravno u Srebrenicu, ondje je kolega Emir Skender. Agić Emire, ima li zapravo nekakvih reakcija na tu informaciju da je veliki broj građana Srbije došao glasovati u Srebrenicu? Za sada nema zvaničnih prijava općinskoj izbornoj komisiji zbog toga, ali naravno nije isključeno da ih neće biti nakon što se zatvore biračka mjesta. Ono što je za sada evidentno jeste da negoduju pojedini stanovnici Srebrenice zbog toga što je, kako oni ističu, očigledno da će im stanovnici iz Srbije utjecati ili eventualno odlučivati o lokalnim izborima u ovoj općini. Za sada također nema ni organizovanog dolaska autobusa kao što je bilo na prošlim izborima i u općinskoj izbornoj komisiji navode da bi zbog toga mogao biti manji broj tih ljudi, odnosno birača iz Srbije koji glasaju. Prema podacima općinske izborne komisije, manja je izlaznost, do 15 sati je izlaznost bila 40%, a u poređenju sa prošlim izborima od prije 4 godine do 16 sati je glasalo više od 55%. Sada imamo situaciju da je do 15 sati glasalo ukupno 4.789 birača na redovnim biračkim mjestima. Ne treba naravno zaboraviti ni glasove putem pošte koji će naknadno doći, kojih je više od 1.000, a budući da bi ovdje zapravo svaki glas mogao biti presudan i da je u nekim prethodnim izborima nekoliko stotina, po 400, 700 glasova moglo da odluči pobjednika općinskog, kad su u pitanju izbori za općinskog načelnika. Iz općinske izborne komisije također navode kako nisu ni na biračkim mjestima utvrdili neke veće nepravilnosti. Čuli smo već da su na 3 mjesta kasnili sa otvaranjem zbog ponovnog brojanja glasačkih listića. Na tim mjestima će biti produženo glasanje za isti taj period od prilike 15 do 40 minuta nakon što se zatvore biračka mjesta u 19 sati. I također su istakli kako su na 3 biračka mjesta bile velike gužve, zbog čega su ubacili dodatne glasačke kutije i nakon toga su riješili taj problem, dok je na jednom biračkom mjestu jedno lice pokušalo da fotografiše glasački listić, a poslije toga zgužvalo ostale glasačke listiće, zbog čega je o svemu obavještena policija. Također navode kako za sada dobro funkcioniše novi metod gdje provjeravaju i pomoću otiska prsta i pomoću ličnih dokumenata svakog birača. Ta autentifikacija je uspostavljena na 7 biračkih mjesta u Srebrenici, a u općinskoj izbornoj komisiji se nadaju da će to spriječiti zloupotrebe poput glasanja s tuđim ličnim dokumentima ili čak bez važećih dokumenata, kao što je bio slučaj na prošlim izborima kada su oni ponovljeni odlukom Centralne izborne komisije upravo zbog brojnih malverzacija koje su utvrđene. Emire, hvala ti puno na javljanju. Pratit ćemo kako će se odvijati izborni dan, izborni proces i u Srebrenici. Iz Srebrenice idemo u Banju Luku, ondje je naša Ljena Smiljanić. Ljiljo, evo, kao što možemo čuti, dakle, nešto je niža izlaznost po gradovima u Bosni i Hercegovini na ovim lokalnim izborima. Kako protiče dan u Banju Luci, kakva je situacija sa izlaznošću i koliko su građani svjesni važnosti lokalne razine vlasti? Kada govorimo o Banja Luci, dobili smo novi presjek, izlaznost do 15 časova, iznosi otprilike 42%, tako je bilo i prije 4 godine, zaista je mala razlika. Kad govorimo o tome šta uopšte građani očekuju od ovih izbora, nedavno je koalicija Pod lupom radila istraživanje pa je pitala građane da li uopšte imaju povjerenja u izborni proces. Više od 70% ih je reklo da nema povjerenja zato što su često svjedočili izbornim prevarama, pokušaju kupovine glasova i slično, ali su podržali uvođenje ovih novih tehnologija. Njih više od 80% se izjasnilo da je zato, jer smatraju da bi to trebalo da smanji sve te pojave i sve nepravilnosti tokom izbora. Kad govorimo o samoj kampanji, kandidati su govorili o onim temama koje su zaista lokalne i u nadležnosti lokalnih vlasti, poput održavanja ulica, ulične rasvjete, vrtića, ali je naravno bilo i onih tema koje su u nadležnosti viših nivoa vlasti, pa smo tako čuli određene planove i ideje, na primjer za obrazovanje, zdravstvo ili za penzionere, što je u nadležnosti entitetskih vlada, odnosno kantonalnih vlada, ako govorimo o drugom entitetu Federaciji Bosne i Hercegovine. Institut za mlade Kult je radio istraživanje o tome koliko su mladi informisani o samom izbornom procesu. Ispostavilo se da uglavnom ne čitaju predizborne poruke, materijale, zato što misle da ništa od toga neće biti ispunjeno i smatraju da je gubljenje vremena zapravo čitati programe stranaka i kandidata. Tako da, kad govorimo o tome
šta građani očekuju. Mi smo pitali neke od građana Banja Luke kakva su njihova očekivanja nakon ovih lokalnih izbora, pa predlažem da čujemo njihove odgovore. Isto što i pre izbora. Ništa ne očekujem. Očekujem samo gore stvari u Banja Luci. Ništa ne. Što se reklo kao i sporta, nek najbolji pobjedi. Očekuje mnogo boljega. Mnogo gradnje, mnogo investicija. Ja očekujem uvijek bolje. Mislim, svi, ja nadam se da svi tako očekujemo da će se nešto promijeniti, da će biti bolje.